Darko Basara je bivši nogometaš i trener koji će ove godine napuniti 58 godina. U Blsku, danas Marsoni, bio je od pionira pa do seniora, da bi jedan period proveo nastupajući za mlađe uzraste susjednog Željezničara. Kasnije igrao i za seniore Ljubičastih, dok je još nastupao za Požešku Slavoniju i Čelik iz Zenice, s kojim se probijao do ondašnje druge savezne lige. Nakon toga, od 1988. pa do 1991. godine bio je u Australiji, iz koje se vratio u Hrvatsku vojsku, a od 1993. igra za njemačkog regionalligaša Dessau. Povratkom iz Njemačke, u kojoj je bio 4 godine, igračku karijeru završio je u dresovima Amatera i MV Kroacije. Lijepo se prvo prisjetiti tih dana. Bilo je jako lijepo. Upoznao sam puno ljudi, od igrača do ljudi u upravama, dobrih ljudi, poštenih ljudi. Tako što se tiče igračke karijere, jako sam sretan. Bio sam i u Australiji, upoznao tamo dosta ljudi. U Njemačkoj također. Mogu reći da sam prošao jedan zbilja period lijepog života. Za njega je vrijeme provedeno u Blsku ipak najljepši dio nogometne karijere. Pamti svoj prvi nastup za seniore i to sa 16 godina u Zagrebu protiv Lokomotive, dok je sve počelo sa 7 godina kod tadašnjeg trenera Mladena Alinjaka. To je moj dom uvijek bio. Evo. Sjećam se uvijek prvi puta kad bila je drvena ograda, otvorio sam vrata, bio je trening i neko me pogodio s loptom u stomak. Pao sam dole i međutim od tada sam i zavolio taj nogomet, tako da eto, Brski je ipak moja ljubav, moja, iako sam bio igrao i u Amateru i u Želju isto, krasna, bila se to zbilja krasna vremena i krasni periodi. U nogometnoj karijeri Darko Basara igrao je protiv puno dobrih i kvalitetnih igrača. Dok je bio u njemačkom Dessau, igrao je protiv bivšeg igrača Hrvatske Roberta Kovača i bivšeg člana reprezentacije BiH Sergeja Barbareza. Toliko puno se toga dešavalo da je teško izdvojiti sada nekoga. Zbilja sam upoznao tako dobrih igrača. Mogu reći, evo, nisam vam spomenuo ni ovom kad sam igrao za juniore, kad nas je vodio pokojni Mato Utvić. To je bila jedna sjajna generacija, toliko dobrih dečki, neki su uspjeli, međutim, drugi koji su možda bili bolji od mene nisu uspjeli, jer u nogometu morate imati sreće. Trenerskim poslom Darko Basara počeo je u Australiji, u kojoj je vodio djecu od 7 do 10 godina, dok je u Njemačkoj više radio s vratarima. Najveći dio svoje trenerske karijere, i to 10 godina, proveo je u Amateru i u MV Kroaciji. U oba ova kluba radio je s mlađim uzrastima, te je osnovao njihove škole nogometa. Trenirao je i seniore u oba kluba, dok je još vodio prve sastave Željezničara, Tomislava iz Donjih Andrijevaca, Svačića i Starog Slatnika i nogometašice Viktorije. U Marsoniji je trenirao mlađe i starije pionire. U stvari, najljepši period je bio sa djecom. I ako mogu reći, početak u MV Kroaciji, kad su se skupili ovdje dečki iz okolnih mjesta, gdje smo napravili zbilja jedan lijep pomak unaprijed, onda u Amateru, mislim, jedno nezaboravno vrijeme trenerskog posla, tako dobri dečki, tu je naš general Kruljac odradio puno i Dubravko Galović, moram ih zbilja pohvaliti. U to vrijeme to je bila ludnica, da. Basara više od 10 godina nije u nogometu, od kojeg se, kako kaže, malo umorio. Cijelo ovo vrijeme bez nogometa nije primijetio da mu on nedostaje. Nogomet je bio u neredu, a ja nisam čovjek baš tako za te nerede i onda se nisam slagao s time, tako da sam prvo sam prestao igrati i onda sam se prestao baviti trenerskim poslom i na koncu sam se malo i razbolio, tako da je sve to, međutim opet su to lijepa sjećanja, ali opet sam sretan i sada bez nogometa. Našao sam neke druge zanimacije i uživam. S obzirom da ima igračkog i trenerskog iskustva, zna kako se postaje dobar i kvalitetan igrač. U svemu tome treba se poklopiti puno stvari, dok treba imati i malo sreće. Morate biti uporni strašno. Ja nisam imao život do 30. godine, znači nisam izlazio po kafićima, nisam... Jednostavno sam živio uredno, 10 sati je bilo spavanje, znači odrekao sam se puno toga. Međutim, nogomet je isto puno toga dao. Znači, vidio sam svijeta što nikad ne bi vidio, upoznao jako puno ljudi s kojima sam sad u kontaktu isto iz Australije, iz Njemačke.
Tako da je sport općenito jedno zbilja krasno iskustvo za sve. Darko Basara ostaće upamćen kao trener koji je dok je radio u Željezničaru našao pravo mjesto za Marija Mandžukića. Naime, Mandžukić je iz Marsonije u Željezničar došao na posudbu kao desni bočni, a onda ga je Basara poslao u napad. Što se kasnije događalo s karijerom Marija Mandžukića i kako je išao njegov put, sve je poznato. Ali treba reći da je u svemu tome važnu ulogu imao i Darko Basara.